Dragi sedmaši, pravi je trenutak da naučite preračunavati mjerne jedinice. Najprije ću vam objasniti jedno jednostavno pravilo. Prije početka računanja napišite ovu tablicu ili mi pošaljite mail na repeticije matematike pa ću vam je poslati. Ako pretvaramo iz manje mjerne jedinice u veću, onda dijelimo. Na primjer, ako želimo pretvoriti 1 cm u kilometre, tada ćemo dijeliti. Ako pretvaramo iz veće mjerne jedinice u manju, na primjer, ako želimo 1 km pretvoriti u centimetre, tada množimo. Kako pretvoriti decimetre u metre? Kada pogledam u tablicu na lijevoj strani, uočavam da je decimetar manji od metra. Razlika između metra i decimetra je 10. Zaključila sam da je decimetar manji od metra, pa broj 2 treba podijeliti s 10. Dva dijeljeno 10 je 0,2 ili 2 puta 10 na -1 metara. Što znači da su 2 decimetra jednako 0,2 metara ili 2 puta 10 na -1 metara.